10 godina sam tek svećenik, nije to ništa posebno. 10 godina. Ali u 10 godina sam se uvjerio jedno, da je malo onih koji se znaju iskreno i pravo ispovjediti. Žalosno, ali tako je. Malo je ljudi koji se znaju ispovjediti. I to je isto milost i to se preporučam da molite, da izmolim od Boga svi. Znati se ispovjediti velika je stvar. Sve što je dobro može biti opasno, znate. Pa tako i milost kajanja ili ispovjed nije izlika, nije nešto što je 100% za sve uvijek samo dobro. I vitamini su dobri pa se neki predoziraju njime. Kada i koje su opasnosti, to vam želim sada reći. Jer ćete se svi htjeti sigurno, većina od vas htjeti ispovjediti. Kada previše naglasite krivnju na sebe samog, kada naglasite strah od kazne Božje, kada naglasite mržnju na sebe, tada kajanje postaje vrlo, vrlo opasno. Vrlo opasno, ljudi moji. Slušajte ovo. Ništa na ovome svijetu nije tako lako kao zadobiti oproštenje od Boga. Bog je spremniji dati nama oproštenje nego li što smo mi spremni prihvatiti oproštenje. Problem nikada nije u Bogu, ljudi moji. Nikada. Uvijek u nama ljudima. Jednu prekrasnu nam sliku daje Isus u Svetome pismu kad je o ovoj temi riječ. Imao otac dva sina. Otac je slika Boga nebeskog, oca nebeskog. A dva sina, ajmo reći, dvije kategorije ljudi. Jedan je ostao u svog oca, a drugi je tražio daj mi polovicu imanja koja me pripada i otišao u drugu zemlju. Stoji tamo da je profučkao sve to, prokockao živjeći razvratno, dođe ljuta glad u tu zemlju, e sad je počeo misliti. Da takve niske grane je pao, da je priželjkivao najesti se rogača što su ga svinje ostavljale u svojim svinjcima. A svinja je za židovski pojam nečista životinja. Hoće se reći da niže nije mogao pasti. E jer je gladan bio, jer ga glad natjera, a ne neki drugi motiv ili poticaj u duši, glad. Glad je kadra velike stvari učini za Boga. Jer je glad po svijedi, jer gladan je. Počinje razmišljati. Pa ljudi na imanju moga oca imaju bar kruha za jest, ja ovdje umirem od gladi. Idem, vratit ću se k ocu. Reći ću mu, sagriješih protiv neba i protiv zemlje, nisam više dostojan zvati se tvojim sinom. Primi me, ne više kao sina. Primi me kao slugu, kao najamnika, samo da ne umrem od gladi, mislim, jel? Jer je gladan bio, jer je umirao. Odlučuje vratit se k ocu, oprosti, jel tata? Samo da ne umrem od gladi. Ne trebam ti ni sin više biti. Samo da ne umrem od gladi. Toga je natjerao. I odlučan, dakle, slaže čitav pokajnički govor, što će reći. Jel? I ode da to kaže svome ocu. Dok je još bio daleko, što stoji u Svetom pismu? Otac ga primijeti, daleko je još bio. Otac njega vidi. Otac njemu trči. Ne bi otac koji kako bismo mi, dođi sine, tu, na koljena, oprosti pa ću ti oprostit, reci da te zamolim, zamoli me oproštenje, pa ne, nije Bog tako. On trči k sinu, grli ga, baca mu se oko vrata, ljubi ga, najbolju obuću na noge, odjeću mu obucite, haljinu najbolju, prste na ruke, ugojeno tele zakoljite da se proveselimo, jer sin moj bijaše izgubljen, nađe se, jel? Tek tada sin izgovara svoj pokajnički govor. Što se hoće reći? Ma hoće se reći, ljudi moji, ma čak i vaša želja da se ispovjedite je milost od Boga. Evo, to se hoće reći. To. Hoće se reći i ovo drugim riječima. Ma ti ne možeš toliko zgriješiti koliko Bog može oprostiti. Ma to je sve poticaj Boga u vašem srcu. To je sve Božje. To je milost od Boga i sama vaša želja da idete na ispovjed. Toliko Bog čeka. Toliko nas voli. Toliko On oprošta. Oprašta sve. Nije uopće problem grijeha. Kamo sreće da griješimo. Kamo sreće, ljudi moji. O, na greškama se uči. To je život. Nisu nas učili u školama kako živjeti. Ni u jednoj knjizi ne piše kako živjeti. Zato jer život uči sam. Učimo se živjeti života samoga. Na greškama, na padovima. Mama kaže sinu pec. Na ne znači, pec sine, ma mora pec, a, e sad znači, pec pa više neće pec. Ista stvar, u svemu u našim životima, ista stvar. Znači, kamo sreće da griješimo? Ko radi, taj i griješi, ko odrasta, ko se mijenja. Cijelo vječnost je pred nama da se obraćamo Bogu, to je proces.
Imat ćemo što raditi na sebi. Što crkva pjeva na uskršnju noć? Exultet uskršnjoj svijeći, da ne mislite da je sudac lud. Što pjeva crkva? Osretna li grijeha? Osretne li Adamove krivice, koje je zavrijedila takvog i tolikog otkupitelja? Ma ne može ništa stati na put Božjem milosrđu, to se hoće reći. Ma kakav grijeh, uopće nije problem. Onda što je problem? Problem je stanje u tvojoj duši. Problem je kad te vrag uvjeri da si toliko se oprljao sa svinjama da nema šanse više da Bog pogleda na tebe. To je problem, ljudi moji. To. Koja je Petrova veličina? Sjetite se, jedino je Petru rekao odlazi od mene Sotono. Jedino je Petar imao zadnju riječ, osjekao uho onome. Ne, nećemo mi tebe na križ, nije tu. Neću te izdat ja, tri put ga je pred običnom babom zanjekao. Jedino Petar je za nje kukavica. Što je pitao? Tri put ga je pitao, ljubiš li me? Šimune, sine, Ivanov, ljubiš li me više nego ovi? Daj si se, ti znaš da te volim. Još uopće do pameti nije došlo. Pita ga drugi put, Šimune, sine, Ivanov, ljubiš li me više nego ovi? Opetao nesvjesno, daj Isuse, ti znaš da te volim. Pita ga treći puta. Šimune, sine, Ivanov, ljubiš li me više nego ovi? E, sad je Petar zastao. Piše tamo, ražalosti se Petar što ga upita treći puta. Što? Došao mu je život pred oči. Došlo mu je sve to pred oči. Drugim riječima, Petar je rekao, a Bože moj, ti sve znaš, svu moju bijedu i da sam te zanjekao tri puta, zato me očito pitaš tri puta da li te volim, izričaj ljubavi i ovo i ono sve. I stvari koje zna samo Bog i Petar, ne moramo mi znati. Ali znaš, Bože, i to da te volim. E, tu je veličina Petrova. Lako je govorit Bogu, volim te, kad misliš da je sve okej. Okay. Lako! Ma kad se ruše zidovi oko tebe, kad je mrak oko tebe, kad imaš osjećaj da ni Boga nema više, kad imaš osjećaj da je sve otišlo u krivo, kad se samo osjećaš slabim i nemoćnim, e tad reći Bogu da ga voliš. Ja skidam kapu. To je ljudska veličina. To, ljudi moji. A vrag upravo hoće obrnuto. Da te uvjeri da nisi dostojan Boga. I šta onda ljudi rade? Moraju se očistiti. Moraju dati zadovoljštinu za prošlost. Moraju ne znam što na koljenima ići oko crkava. Ja ne ulazim i ne ponižavam to. Ali ne ulazim u njihove motive. Ali sam se uvjerio da ima tu puno bolesti. Ljudi žele sami zaslužiti nebo, jel? Luđaci. To je vražije, ljudi moji. Tebe nebo čeka. To je Krist za te zaslužio prije 2008 godina. Ti ne možeš nebo zaslužiti. Tebe tvoje mjesto u raju čeka. Jedino što možeš jest, postani toga svjestan i počni Boga voliti. A griješit ćeš dok god si živ. Nije problem grijeha. Ponavljamo. Učite na svojim greškama. Ne može čovjek 50 godina dolaziti na ispovjed i stalno ispovjerati abortuse ili bez masturbacije ili ne znam tje. Ne može! Ne može nam biti ispovjed izlika pa ako zgriješim lako ću imam ispovjed. Ne može. Onda nešto ima svojom ispovjedi. Mi smo učinili toliku viku oko toga kad idemo na ispovjed. Da su ljudi totalno zbunjeni, od šume drveta više ne vide. Opterećeni da li su izrekli sve grijehe ili su nekog zaboravili. Ma ko će se svega sjetiti? Opterećeni da li se mogu sjetiti datuma svoje prošle ispovjedi, pa jedva se sjetim datuma kad mi je mati rođena. Opterećeni da li su učinili savršeno ili nesavršeno pokajanje. Ma šta je to savršeno u ovom nesavršenom svijetu? A ono bitno što je Isus izričito rekao, to smo svi zaboravili. Dvije stvari. Prvo, što je Isus rekao? Ako hoćete da vam moj nebeski otac oprosti, oprosti bližnjemu svome. Ma oprosti čovjek. A kako biva u praksi? Pitam ga na ispovjed, jesi oprostio šogoru, punici, sve krvu, ne znam. Jesam velečasni, neka je moje oči više ne vidim. Evo to. Evo. I onda idu svi na nedjeljnu misu, znate, i svi idu na pričest, ali sjednu dovoljno daleko jedan od drugoga, da mir tebi ne moraju pružiti. Pa šta radimo onda? Ko je više lud? Evo, to je istina, tako vam to biva. Božić. Sam mi nabraja šta nije zgriješio, još mu trebam reći, pa ti si sve, šta si uopće došao na ispovjed? Ovo ni sanom, pa ne pričaj nešto nisi, što jesi zgriješio. To je prva stvar, oprostite ljudi moji.
Oprosti Bogu, neki su na Boga ljuti. Zašto, Bože, moje dijete od leukemije umire? Oprosti mu ako si lud, pa ne znaš zašto i patnja. O njoj ćemo govoriti sutra. Jer patnja je blagoslovljena i ima moć mijenjati srca naša i živote. Ko nije prošao, ko ne zna patiti, taj ne zna ni voliti. E, ja pojmo o životu. Ko zna patiti, e, taj zna i ljubiti života. To znate vi života. E. Kad nekog stvarno voliš, ma ne reci mi da ne strepiš za njega. Ma koga je više bolilo, mater pod križem ili njega na križu? Znaju mi roditelji reći, ma sve bi, ma da me na kockirce režu, samo ne mogu gledat više kako mi dijete trpi. Kakve bolesti sam gledao, rodila je dijete bez kože, bez kapaka, bez noktiju, bez kože. Jedna velika rana se rodila, sam je rekao materi. Rodili ste, novog Krista se rodio. Ranu ste rodili, patnju ste rodili. Ko to može razumit? Samo ponizno srce u Bogu. Ko ne zna patit,